Grad Osijek i Osječko-baranjska županija ponovno će biti domaćini i službenog Davis Cup susreta najbolje hrvatske muške teniske reprezentacije. Susret prvog kola svjetske skupine Davis Cupa između Hrvatske i Kanade održat će se od 2. do 4. veljače 2018. na zemljanoj podlozi u Osječkom gradskom vrtu. Ugovor o zajedničkoj organizaciji i domaćinstvu u ovom velikom međunarodnom događaju u Kuhačevoj 9 potpisali su gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, župan Osječko-baranjski Ivan Anušić te predsjednik Hrvatskog teniskog saveza Franjo Luković. Grad i županija sudjelovat će s po 250.000 kuna za organizaciju, uzdavanje dvorane i ostale infrastrukture na raspolaganje. Nakon domaćinstva Maroku 1997. i Španjolskoj u veljači 2017. u veljači 2018. biti će treće domaćinstvo Osijeka i Osječko-baranjske županije hrvatskoj reprezentaciji, za koju su ovoga puta najavljeni i dolasci najboljih tenisača Marina Čilića i Borne Ćorića. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić uručio je danas ugovore o potporama za poticanje poduzetništva. Uručeno je 75 poduzetničkih potpora u ukupnom iznosu od 1.360.000 kuna. Najviše je potpora, ukupno 46, uručeno za pokretanje ili razvoj poslovanja, potom 15 za potrebe savjetovanja poduzetnika, 12 za potrebe informiranja i obrazovnih aktivnosti, te 3 za razvoj i primjenu inovacija i novih proizvoda. Najveći iznos pojedinačne potpore kretao se do 45.000 kuna, najniže 1.600. Prigodom dodjele poduzetničkih potpora župan Ivan Anušić najavio je kako će predstojeće godine iznosi potpora biti veći, te da je u proračunu za to već predviđeno 2 milijuna kuna sredstava, što je pola milijuna više. Poduzetnike županija prepoznaje kao svoje najvažnije partnere u pokretanju gospodarstva, a osim spomenutom mjerom, županijska uprava to će potvrditi i sasvim novom poduzetničkom politikom, što će se kroz 2018. vidjeti, najavio je župan. Vajnos, festival vina, delicije i kulture stola u svom 4. izdanju dokazat će se kao manifestacija koja promiče domaće vinare, no i potvrđuje Osijek i Osječko-baranjsku županiju kao vinsku destinaciju koja zaslužuje biti visoko na mapi ponude kontinentalnog turizma. Uz to organizirano je i 12 edukativnih radionica za koje vlada iznimno velik interes. Kao uvod u manifestaciju održano je i ocjenjivanje sljubljivanja kulena i vina, a rezultate će biti objavljeni u petak 1. prosinca na prvoj radionici. I ove godine manifestacija se održava uz veliku potporu Osječko-baranjske županije zbog toga što je Eno ponuda veliki potencijal za razvoj turizma na području cijele županije. Vajnos se pokazao i kao sastavni dio kvalitetne ponude u gradu Osijeku koji je proglašen najboljom turističkom destinacijom na kontinentu. Otvorenje 4. Vajnosa je u petak, 1. prosinca u 15 sati. Predstava Vitez bez konja premijerno će se održati u Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku 1. prosinca. Ovo ostvarenje poljske autorice Marte Gušnjovske topla je i duhovita priča o vitezu i konju koji su jedan bez drugog nepotpuni i nesretni, a dok ne djeluju kao tim, ne osvajaju niti srce dražesne princeze. U glavnim ulogama likove će tumačiti Đorđe Dukić, Kristina Fančević i Srđan Kovačević. Iz Dječjeg kazališta ističu veliko zanimanje publike za predstavu za koju su već sada rasprodali nevjerojatnih 40 predstava unaprijed. Hrvački klub Osijek uzorno je organizirao već tradicionalno 5. otvoreno prvenstvo Hrvatske u greplingu u svim dobnim kategorijama koje je održano u dvorani Gradski vrt. Na prvenstvu je sudjelovalo 220 boraca iz 27 klubova iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine te Srbije, po čemu je ovo najmasovnije grepling natjecanje koje je do sada organizirano u Hrvatskoj. Najuspješniji klub bio je Factory Đakovo, najuspješnija natjecateljica Đakovčanka Petra Raguš, a najuspješniji natjecatelj Filip Marić iz Vinkovaca. Od članova Hrvatskog kluba Osijek istaknuli su se osvajanjem seniorskih zlatnih medalja Ivica Tadijanov u kategoriji do 100 kg, Miro Erkapić do 84 i Ivo Pušaljić do 66 kg. Pušaljić je osvojio i broncu do 71 kg, dok je komplet osječkih medalja upotpunio senior Ivan Pavlović sa srebrom do 71 kg. U izuzetno jakoj konkurenciji nastupili su UFC borac Igor Pokrajac, bivši FFC prvak Ahmed Vila, te osječanin sa švedskom adresom MMA borac Ivan Zidar, koji je osvojio zlato do 71 kg. Sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme uz mogućnost mjestimične kiše koja u sjeverozapadnim i gorskim dijelovima Hrvatske može prijeći u snijeg. Širom zemlje puhaće umjereni sjeverozapadni i zapadni vjetar. Jutarnje temperature na kopnu bit će između -1 i 5, a najviše dnevne od 3 do 7 Celzijevih stupnjeva.